Ovo je naše prvo druženje nakon mjeseca Ramazana. Prvo pitanje, propisi vezani za 6 dana posta u mjesecu Ševalu. Ono što je interesantno spomenuti da velik broj ljudi kada se kaže post u mjesecu Ševalu, pošto mi ne računamo vrijeme, nije nam poznat taj način računanja po hidžretskom kalendaru, ne znaju uopšte kada nastupa taj mjesec Ševal. Mjesec Ševal je prvi mjesec koji dolazi nakon Ramazana. Onog momenta kada imamo Bajram, prvi dan Bajrama je prvi dan mjeseca Ševala. Tako da uvijek se možemo, ako Bog da, hajde da kažemo, ravnati prema Bajramu. Od dana Bajrama nastupa mjesec Ševal, naredni 29 ili 30 dana je mjesec Ševal. Tako da razgraničimo kada je mjesec Ševal u toku godine nakon Ramazana. Prvi mjesec nakon Ramazana je mjesec Ševal. Što se tiče ibadeta u mjesecu Ševalu koji je pohvalan, radi se da je Allah poslanik alejhi selatu vesselam preporučio da se nakon Ramazana posti 6 dana u mjesecu Ševalu, pa je došlo u vjerodostojnim hadisima da je Allah poslanik kazao onaj koji isposti mjesec Ramazan nakon Ramazana u mjesecu Ševalu posti 6 dana kao da je postio cijelu godinu. Pa je lijepo i pohvalno, doista na jednom visokom stepenu pohvalnosti, da se insan vjernik organizuje sebe, svoju porodicu i da u toku mjeseca Ševala, koji dolazi nakon mjeseca Ramazana, posti 6 dana dobrovoljnog ibadeta i posta. Veoma često se postavlja pitanje u kojem dijelu mjeseca možemo postiti. Prvi dan Bajrama je zabranjeno postiti, već drugi dan Bajrama možemo početi postiti, pa sve do kraja mjeseca. U bilo kojem dijelu mjeseca, na početku, u sredini, na kraju, bitno je samo da ispostimo 6 dana. Isto tako, tih 6 dana ne moraju biti spojeni. Možemo postiti dan, pa 3 dana paviti pauzu, pa dan postiti, pa dan ne postiti, tako dalje. Onako kako je nama najlakše. Definitivno da je hajde da kažemo, ljepše i bolje da insan što prije isposti kako ne bi dopustio sebi da dođe kraj mjeseca, on nije ispostio. Ali generalno, znači može se postiti u početku mjeseca, u sredini, na kraju i može se postiti spojeno svi 6 dana, a može se postiti i odvojeno. Dosta ljudi ima naviku da posti ponedjeljkom i četvrtkom. Pa osobe koje posti ponedjeljkom i četvrtkom, ako Bog da kada posti 3 sedmice, ponedjeljak, četvrtak, ponedjeljak, četvrtak, ponedjeljak, četvrtak, ako Bog da to je dovoljno za 6 dana mjeseca Ševala. I jedno najčešće pitanje koje se postavlja vezano za ovaj ibadet jeste da li žene koje su u toku mjeseca Ramazana nisu postile 1 sedmicu dana ili imaju nekih drugih dana koji nisu još napostile kao žene trudnice ili žene dojilje, da li mogu postiti ovih 6 dana prije nego što naposte te dane? U svakom slučaju, postoji jako razilaženje kod islamskih učenjaka, ono što možemo kazati rezimirano, ako žena može stići da naposti ono što nije postila u Ramazanu, pa da posti 6 dana Ševala, to je definitivno neka najbolja opcija. Ali ako žena ne može iz zdravstvenih razloga ili jednostavno ne može stići, ima mnogo dana koje nije postila, onda kažemo neka posti 6 dana Ševala zato što je to ograničeno na mjesec dana, a nakon toga tokom godine neka naposti dane koje nije postila u mjesecu na Ramazanu i nadamo se ako Bog da ona potpada pod nagradu spomenutu u ovom hadisu.